Sada bi pokazao, tu smo rekli početak, i sada pokazao jedan video koji ovako je neki, ajmo reći, vrh bija karijere, pa ćemo onda opričati šta je sve bilo u međuvremenu i kako smo došli do toga. Znači, ova utakmica bila reprezentacija na svjetskom prvenstvu 2000. Gvatemala, Hrvatska protiv Nizozemske. Ovo je samo neko koji sjeća, evo da vidimo kako je Nike igra. Hvala Bogu, ima puno toga više na YouTube-u, pa eto, koga zanima, nek pogleda. Pa nema, čak i na YouTube, ali ja sam igra, onda nije bilo YouTube. Ali evo, vamo pogledati taj video. Deal with a pass intended for Mitro Matic. Greek just ahead. Regarded as European handball goals, they're 2 meters high. Great skill. To find Marshall. Vidović. Opa. Just tried to wriggle free and he was unsuccessful, but Gričana. Tomatec. Vidović trying to give him some support. And he squeezed him out. Second for Tomatec. Sheer forgetfulness. Four on now for the Dutch. Hucha was stopped in full flow. Tomatec there just scored another goal. Croatia's first time at the World Championship. Oh, they're exposed at the back here, the Dutch. And he's walked the ball to the net. A deserved hat-trick that for Nikola. Znači, tri gola protiv Nizozemske, hat-trick, Mićo Martić asistira prvi. Tako da, kapetan, da. To je kapetan naš. A dobro, to su bila ta najljepša vremena. Znači, jedino svjetsko prvenstvo, nažalost, koje smo igrali, eto, igrali smo tada to u Guatemali. Znači, ti 25 dana, ono, to, znači, Srednja Amerika, mislim, kako da to opiše. Znači, ono, teško je sad opisat kad si bija mlad i sad vidi, imaš 5 banki i sad kad gledaš ovo lipo je. Ali ti sad možeš uzeti današnji igrač, ti si ovi internet, znači ti danas možeš izvući svaki dribling, svaku dodavanje, svaku asistenciju, od sebi napraviti neku priču, mi to prije nismo mogli, razumiš? Znači mi smo, što bi novine izbacile, došlo bi ti za 5 dana, onda bi se držali ti novina, ti članaka. Evo, na primjer, ono što sada tebi da, prije kad smo se našli u kafić, ono je, na primjer, jedan od najljepših poklona meni, što je meni sad danas ja žena napravila, skupljala je, znači, 6 mjeseci i ona kronološki slagala i napravila jednu onu lipu knjigu. I to su ti pokloni, to su ta sjećanja. Mali futsal, on spaja ljude, to je najljepši sport na svijetu, uživan u tome. I sad kad ovo gledam, ja ovo nisam pogledao, ne sjećam se kad. Evo, majke moje, sad kad ovo pogledam, ono, dođu ti nekad, znaš, ono, udruta emocije, znaš, malo se naježiš, ono, baš je... Predstavlja Hrvatsku ipak najveća čast, a vi ste prvo i... Bili smo peti, ja mislim, ovdje smo bili peti.